Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković drugi jedan posjeta Bosne i Hercegovini započeo u zgradi Hrvatske demokratske zajednice u Mostaru. Nakon kratkog sastanka obišao je zajedno s predstavnicima lokalne i županijske vlasti gradilište Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru. Pa evo, zbilja moram s radošću reći da nam je velika čast i zadovoljstvo što premijer Republike Hrvatske, gospodin Andrej Plenković, dolazi u obilazak naše zgrade, odnosno ovoga gradilišta, jer je Vlada Republike Hrvatske putem Središnjeg državnog ureda jedan od glavnih financijera izgradnje ovog objekta. Tako da ne samo u tom segmentu surađujemo, već i na svim drugim poljima imamo veliku podršku i od Vlade i od Središnjeg državnog ureda. Evo, naravno, najprije želim izraziti veliku zahvalnost za sve to što su nam pomogli u realizaciji ovog projekta. Projekt ide prema nekim svojim planiranom dinamikom. U tijeku su radovi prve faze koji će biti završeni do kraja druge godine. Već smo proveli procedure i za radove druge faze koje isto tako trebaju krenuti krajem ove godine i završiti se u idućoj godini. Zbog specifičnosti i veličine objekta, naravno, on je podijeljen, odnosno njegova gradnja je podijeljena na određene faze kojih ima 6 i nadamo se da će to ići nekom svojom normalnom dinamikom, a ovisit će dijelom i o priljevu financijskih sredstava, stanju na tržištu, znamo svi kako, s kojim problemima se u građevinskom sektoru susrećemo, ali evo, kažem, sve do sad što smo planirali manje više ide onako kako smo željeli. Uslijedio je posjet rektoratu sveučilišta u Mostaru gdje se premijer sastao s rektorom Tomićem. Zorane, pozdravljam, kako ste, dobro, srako nas je. A potom odlazak u dječju bolnicu pri sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar. Pa nas uvijek raduje posjeta na ovoj razini. Gospodin Plenković je kroz ove sve godine pokazao da je veliki prijatelj ove bolnice. Ja samo napominjem, dakle, ono što oni nama daju na godišnjoj razini nas drži da ne potonemo s obzirom na naše okolnosti ovamo. Dakle, mi godišnje dobijemo poklon, bon od 10 milijuna eura za ovu bolnicu i mislim da ne treba ništa više govoriti. A evo, ja osim toga koristim i zlorabim priliku njegovog dolaska ovdje. On je nama skoro poobećao jedan aparat, linearni akcelerator koji je strahovito vrijedan i novčano, a i za naše pacijente, dakle, to je aparat za zračenje. Evo, nadam se da ćemo i to dobiti uskoro, ali kažem, osim toga, dakle, čovjek je zajedno sa svojim suradnicima u radoviđen gost u ovoj bolnici, a toliko su to zaslužili da to zapravo se i ne može iskazati. Nakon obilaska u Biskupijskoj galeriji svečano su uručeni ugovori Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. U ime svih dobitnika, odnosno svih onih koji su prošli na ovim projektima, 199 njih, izražavam stvarno jednu veliku zahvalu gospodinu Zvonki Milasu i njegovom timu i njegovom uredu, jer su oni ti koji nekako nam stalno daju energiju i poticaj da radimo na ovim projektima i uvijek nekakvim dobrim savjetom, a usudit ću se reći dobrim duhom, jer Zvonko je već nekako, prosti mi što zove Zvonko, prešao nekako svima nama u obitelj. Ja vidim kad se on pojavi negdje, mi ga svi grbimo, ljubimo, vjerojatno ga gnjavimo s tim, ali to je izraz nekakve naše zahvalnosti i potrebe da ti pokaže
koliko su ovi projekti nama važni i značajni. I utoliko sam siguran da svi vi koji ste dobili danas novac ćete to najboljoj vjeri implementirati u svoje lokalne zajednice kako bi svi zajedno imali bolju kvalitetu života. Još jedan put srdačno se svima zahvaljujem. Pozdravljam vas sve, ispričavam vas onima koje možda nisam pozdravio, ali ne u lošoj namjeri. Gospodine Plenkoviću, hvala još jedan put na svemu. Čestitam vama dobitnicima i mislim da je ovo pravi put, idemo ga nastaviti, idemo opravdati ono sve što zajedno radimo na dobrobit hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Hvala vam. Dobar dan svima, predsjedniče Hrvatske vlade, predsjedniče Hrvatskog narodnog sabora, predsjedateljice vijeća ministara, svi dragi ministrice, ministri, cijenjeni uzvanici, redom i čašću kako vas je gospođa Antonella predstavila, dame i gospodo, dragi prijatelji, sve vas srdačno pozdravljam u ime Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, svoje osobno ime i iskreno veliko mi je zadovoljstvo što smo se u velikom broju okupili danas u prelijepom Mostaru, posebno u ovoj prigodi potpisivanja i uopćenja ugovora za potpore hrvatskom narodu, posebno značajne za njihovu, rekao bih, svakodnevnicu. Kako smo čuli, potpora koju Vlada Republike Hrvatske u suradnji sa Hrvatima u Bosni i Hercegovini radi kontinuirano već evo, 9. godinu koliko traje mandat vlade premijera Andreja Plenkovića, doista je vidljiva po cijeloj Bosni i Hercegovini. Prolazeći od Posavine, središnje Bosne do Hercegovine, vidljivi su i dječji vrtići, i škole, i sve ono što ste čuli u uvodu, i tako ćemo nastaviti dalje. Zato želim prije svega čestitati svima vama koji ste danas potpisali ugovore. Siguran u to da će realizacija svih ovih projekata doprinijeti unapređenju kvalitete života i svega onog što vam je potrebno, što je potrebno vašoj djeci, da bi njihov život bio dobar, da bi ostali tamo gdje su rođeni, ako Bog da, da bi oni koji su otišli počeli se polako vraćati. A to se događa. Sve ono što zajedno radimo, kako je rečeno već u partnerstvu, želim prije svega zahvaliti svoje vlade i reći kako sam ponosan na sve ono što smo napravili u zadnjih 8 godina. Potpora i politika koju Vlada Republike Hrvatske provodi u kontekstu naše susjedne, prijateljske, suverene države Bosne i Hercegovine, posebno kada je u pitanju hrvatski narod, je jasna, ona je vidljiva, ona je konkretna, kako u političkom smislu, svjesni smo otvaranje pregovaračkog procesa, tako u smislu borbe i zalaganja za prava hrvatskog naroda kao jednakopravno, konstitutivno, kao i svi drugi narodi koji žive u Bosni i Hercegovini, i na koncu kroz projekte za koje držimo da doista imaju smisla i da čine život bolji. Ti projekti su usmjereni prema svima, ali posebno smo fokusirani prema mladima, prema djeci, prema onim najslabijima, prema djeci s posebnim potrebama. Uskoro ćemo, danas sam rekao, otvoriti recimo školu u Žepču, koja će imati preko 1000 učenika. To dovoljno govori. Nedavno smo otvorili u Posušku. To su sve stvari koje bude nadu, koje nas uguraju i pokazuju da smjer kojim idemo je dobar i tim smjerom trebamo zajedno dalje nastaviti. Upravo onako kako smo to radili do sada, kako smo to radili prije 30 i više godina u jednoj drugoj dimenziji, stvarajući temelje koje danas nadograđujemo, i rekao bih da je zajedništvo i suradnja hrvatskog naroda s obje strane granice upravo na razini 90-ih, ali u jednom drugom smislu, u jednoj drugoj dimenziji u stvaranju uvjeta za bolji život. Nastavimo tako dalje, svi zajedno, Vlada Republike Hrvatske, Središnji državni ured, bit će vam i dalje vjeran partner kako to i doliko je pripadnicima istog naroda. Živi i zdravi bili. Sve vas srdačno pozdravljam ovdje u galeriji Biskupskog centra. Prije svega pozdrav Draganu Čoviću, predsjedatelju Doma naroda i predsjedniku Hrvatskog narodnog sabora. Lijepi pozdrav i predsjedateljici vijeća ministara Bosne i Hercegovine, gospođi Borjani Krišto, naravno predsjednici županijske vlade, gradonačelniku gospodinu Kordiću, brojnim dužnosnicima na svim razinama vlasti, središnjoj razini, na razini federacije, na razini županija, gradova i općina. Lijepi pozdrav svim vama koji ste korisnici
sredstava za niz projekata koje su na temelju odluka povjerenstva koje vodi naš državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Hrvatske, gospodin Milas, dobili podršku. Pozdravljam i generalnog vikara, don Menala, zahvaljujem vam na gostoprimstvu, pozdravite lijepo biskupa Palića, za kojeg znamo da je zajedno sa drugim biskupima u Sjevernoj Makedoniji, a jednako tako zahvaljujem i članicama i članovima vlade koji su danas zajedno sa mnom, potpredsjedniku Butkoviću, ministrici Obuljen Koržinek, ministru Grliću Radmanu i našim suradnicima za zajednički rad na unapređenju odnosa između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, a posebno za snažnu podršku hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini kao jednom od tri konstitutivna i ravnopravna naroda. Zvonko je rezimirao što radimo. Ja bih samo htio dodati zašto to radimo. Hrvatska država ima svoju ustavnu obvezu da brine o svim Hrvatima koji žive izvan domovine. Dijelimo ih u tri skupine. Vas, Hrvate u Bosni i Hercegovini, koji ste ovdje konstitutivan narod, hrvatske nacionalne manjine u nizu država i hrvatsko iseljeništvo, bilo da je ono u Europi, bilo da je na drugim kontinentima. Posebna briga o Hrvatima u Bosni i Hercegovini je ne samo naša ustavna i zakonska obveza, riječ je o izrazu političke volje svih ključnih političkih aktera i institucija Republike Hrvatske. Tu našu političku volju mi prevodimo i kroz naš politički angažman u okviru dijaloga sa institucijama Bosne i Hercegovine u duhu prijateljstva, partnerstva, međusobnog uvažavanja i poštovanja, ali iznad svega podrške Hrvatske, cijeloj Bosni i Hercegovini i svim narodima i građanima koji ovdje žive u ostvarenju boljitka, napretka, reformskih aktivnosti, a prije svega izrazito snažne i angažirane podrške na putu Bosne i Hercegovine prema Europskoj uniji. Ovo je godina u kojoj smo tu potporu, mogu reći, zajednički ostvarili do sada na najvišoj razini, uvjerivši uz puno truda ispunjavanja kriterija, i zato zahvala, draga Borjana, prije svega tebi, tvom vijeću ministara, ali jednako tako i Draganu i svima koji na parlamentarnoj razini donose ključne zakone i proračunski okvir kako bi Bosna i Hercegovina išla naprijed, kada je riječ o odluci Europskog vijeća da se otvore pregovori sa Bosnom i Hercegovinom s ciljem ostvarivanja članstva u Europskoj uniji. To je najvažniji korak, korak koji se godinama čekao, na kojem zajednički radimo od veljače 2016. godine, kada je Dragan bio tada predsjedatelj predsjedništva Bosne i Hercegovine i podnio zahtjev za članstvo Bosne i Hercegovine u Europskoj uniji. Mi smo taj proces zaista ne samo podupirali, nego aktivno na njemu radili i prije tog datuma. I to govorim stoga da naglasim značaj doprinosa, upravo političkog doprinosa Hrvata u Bosni i Hercegovini, ostvarenju strateškog cilja za cijelu zemlju. Kad god se bilo koja bitna odluka na europskom putu donosila, kad su se reforme ispunjavale, uloga hrvatskog naroda bila je i njegovih političkih predstavnika jasno itekako bitna. I tu je naša podrška sa ove druge strane stola u poziciju koju je Hrvatska danas, a to je njen osnažen međunarodni položaj gdje smo praktički realizirali sve svoje strateške ciljeve, osobito dubljom integracijom u eurozonu, u šengenski prostor, ostvarenom u mandatu naše druge vlade. Sada smo u poziciji da taj naš osnaženi međunarodni položaj stavimo u funkciju naših najvažnijih strateških, državnih, vanjsko-političkih prioriteta. I to činimo. Činimo na inteligentan način, na način da kreiramo prijateljstva, savezništva, partnerstva, da pridobijamo i one koji nužno i nemaju onakav fundus znanja o kompleksnosti stanja u Bosni i Hercegovini i o položaju hrvatskog naroda kao što ga imamo mi. Da bismo dobili potporu, to moramo raditi konzistentno i to moramo raditi mudro. I upravo zahvaljujući takvom pristupu,
smo ostvarili ove rezultate. To ćemo činiti i u budućnosti, jer gledajući sve izazove u kojima se nalazi današnji svijet, Europa, pa i Hrvatska i Bosna i Hercegovina, puno je bolje, lakše, učinkovitije štititi svoj narod, svoju državu, svoje društvo, svoje gospodarstvo, ukoliko smo dio jedne velike europske obitelji, koja je realno gledajući najsnažniji regionalni blok, globalno u svim aspektima razvoja. I upravo zato taj cilj treba ostvariti prije, a ne kasnije. I tu će uloga Hrvatske, hrvatske vanjske politike, hrvatske diplomacije, parlamentarnog angažmana biti i dalje itekako intenzivna. Kad je riječ o našim bilateralnim odnosima, meni je zaista zadovoljstvo da smo evo i na početku trećeg mandata naše vlade odabrali upravo Bosnu i Hercegovinu za prvi radni posjet i zahvaljujem Borjani na odličnim razgovorima jučer u Sarajevu i na zaista izrazito bogatom programu kojeg od sinoć popodne imamo ovdje u Mostaru uz izrazito veliki respekt koji imamo prema ovome što je ostvarila Bosna i Hercegovina, Federacija Bosne i Hercegovine, autoceste Federacije Bosne i Hercegovine, kako je gradonačelnik spomenuo, sa ovom dionicom, pod dionicom koja je sinoć otvorena, je spektakularnim mostom Hercegovina koji je dio koridora 5C, koji povezuje i Mađarsku, i Hrvatsku, i Bosnu i Hercegovinu i ponovno završava u Hrvatskoj i na taj način integrira Bosnu i Hercegovinu u svojoj punini, u Srednju Europu, u mrežu autocesta. Evo, Oleg, je ovdje znamo koliko je to važno za Hrvatsku i za, ja bih rekao, i Bosnu i Hercegovinu i njen gospodarski razvoj. Ovaj koridor će biti, a to kad se dovrši, pokazat će se žila kucavica i motor gospodarskog, prometnog, turističkog i svakog drugog razvoja. Zato vas podržavamo da i ove preostale dionice na koridoru 5C budu izgrađene i realizirane. Mi ćemo u našu malu zadaću koja je preostala, to je 5 km u Baranji od Belog Manastira do Mađarske granice, realizirati do ljeta 2025. I zato se veselimo ovako velikim i uspješnim projektima. Istodobno, mi smo u ovom prigodom boravili i posjetili ovdje u Mostaru i veliko gradilište Hrvatskog narodnog kazališta, koji je jedan od strateških projekata s aspekta Vlade Republike Hrvatske, kojeg snažno podupiremo. Smatramo da je riječ o projektu identiteta hrvatskog naroda. Svaki narod se ponosi s onim što jest, a Hrvatska kultura i kultura Hrvata u Bosni i Hercegovini je posebno važna i zato je bilo veliko zadovoljstvo vidjeti ogroman napredak koji je učinjen, a još više me veseli što imamo jasan kalendar rokova dovršetka, to je do kraja mandata naše treće vlade i prije nego 2027. čime će Hrvatska država dati snažan pečat kulturnom identitetu Hrvata u Bosni i Hercegovini, uopće jednom simbolu grada Mostara. Također, podrška koju dajemo sveučilištu u Mostaru je kontinuirana i bit će dodatno osnažena. Smatramo da u globalnom kontekstu bez kvalitetnog obrazovanja nema uspjeha ni za jedan narod, ni za jedno društvo, pa jednako tako i za Bosnu i Hercegovinu. Sveučilište u Mostaru je jedino sveučilište na kojem je obrazovanje na hrvatskom jeziku. Podrška koju dajemo bit će važna da ono bude održivo i u smislu financijskog poslovanja, a da kvaliteta programa nastavničkog kadra, a s time i kvalitete znanja koju će apsorbirati kao ishode rezultate učenja, studenti sa sobom ponesu u svoj profesionalni život. A nije zanemariv ni podatak da je čak 20% studenata na sveučilištu u Mostaru iz Republike Hrvatske. I konačno, sveučilišna bolnica ovdje u Mostaru je dio onoga što također podupire hrvatska vlada i to čvrsto i snažno, snažnije nego prije. I taj doprinos je upućen svima koji u nju gravitiraju, bez obzira jesu li Hrvati, Bošnjaci, Srbi ili pripadnici nekoga drugoga naroda koji živi u Bosni i Hercegovini. Zdravlje je ključno i zato ćemo dati potporu i bolnici u Mostaru da bude i dalje ona
u koju dolaze ljudi kako bi dobili adekvatnu zdravstvenu uslugu i koja predstavlja, ja bih rekao, jednu od stožernih zdravstvenih institucija u Bosni i Hercegovini, a posebno je važna za hrvatski narod. Kada tome dodamo projekte poput ovih danas, a njih je 199 nakon natječaja koji je raspisan i koji imaju za cilj kapilarno djelovanje prema svim krajevima Bosne i Hercegovine u kojima živi hrvatski narod, onda mislim da je ta naša suradnja strukturirana, da je kvalitetna, da ide od malih OPG-ova pa do velikih projekata koji podupiru aktivnosti na županijskoj, gradskoj i općinskoj razini i koja, kada se gleda ukupnost proračunskih sredstava, do sada u ovih 8 godina naše dvije vlade iznosi skoro 340 milijuna eura. To je solidna potpora koja će se, siguran sam, s godinama povećavati i ona je međuresorna, ovo što radi Zvonko, koji je vama svima najvidljiviji i nekako najpoznatiji na kojeg se referirate, u biti samo jedan dio onoga što resori hrvatske države i hrvatske vlade rade. Zahvaljujem pritom i našim diplomatskim predstavnicima ovdje, od veleposlanika pa do generalnih konzula, koji su značajan dio ove velike suradnje i koja ostvaruje ono što je najbitnije, jednostavniju realizaciju projekata i razvoj u ekonomskom pogledu različitih dijelova Bosne i Hercegovine gdje su Hrvati itekako živi i aktivni. Posebno mi je drago da je ogroman broj stipendija dio ove suradnje. Te stipendije su izravno ulaganje u mlade, taj ćemo segment dodatno pojačavati i na taj način njegovati budućnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, jer bez vođenja računa o demografskim trendovima, o prirodnom priraštaju, o stvaranju preduvjeta za opstanak i ostanak hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, i to na ravnopravnim temeljima, nema svrhe ovih svih aktivnosti u koje zajednički ulažemo. Ja vam iskreno čestitam dobitnicima ovih sredstava, očekujem da njihova provedba bude i u rokovima i korektna, a podrška koju ima Zvonko Milas, cijeli njegov tim, kao i svi drugi resori, ostaće čvrsta, snažna i možete uvijek imati na umu da je Hrvatska uz Hrvate u Bosni i Hercegovini, kao što ste i vi bili u Hrvatskoj u vremenu Domovinskog rata i obrane Hrvatske, i stoga posebni pozdrav i svim braniteljima u Bosni i Hercegovini i svim pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane. Idemo zajedno raditi za boljitak Hrvata i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Hvala vam na ovoj lijepoj prigodi danas. Prije svega da ti čestitam, jer si kao državni predsjednik vlade, prijatelj, uspio ponovno po treći put dobiti uvjerljivu većinu kada je u pitanju Sabor Republike Hrvatske, nama na ponos da smo se ugradili u zavidnoj mjeri, a ono što radiš ti, tvoja vlada i svi suradnici, prepoznato je sa, mislim, 86% postupaka glasova projektu koji si ti vodio na tim izborima. A mislim, to dovoljno govori kako naš narod prepoznaje i vidi ono što vi radite za Hrvatsku. Kad je u pitanju Europski parlament, ja ne znam da je moglo više. Istina, odaziv je bio skroman, ali to je su kalkulacije, izbori su takvi, ima 6 mandata ili od 12 sa liste, 8 će ih biti u Europskom parlamentu, to dovoljno govori o snazi, državotvornosti, politike Hrvatske zajednice. I na kraju, evo i novi mandat kada je pitanje vođenje Hrvatske demokratske zajednice, sestrinske stranke, i to nas sve čini ponosnim. I čestitke za sve to skupa, imat ćemo još jedan izborni ciklus kod nas od lokalnih izbora, nećemo u tome danas, ali i predsjednički kraj godine. Siguran sam da ćemo na pravi način zaključiti u kalendarsku godinu kada je pitanje rezultat, kada je pitanje glasačko tijelo Hrvata u Bosni i Hercegovini i uopće oni koji imaju pravo glasovati za svoje institucije Republike Hrvatske. S te čestitke jedno izuzetno hvala tebi, našem Zvonki, našem Olegu, Nini, Gordanu i svima vama koji ste uključeni u svaki projekat koji se veže za Hrvata izvan Republike Hrvatske, dominantno za Bosnu i Hercegovinu.
Moguće da vi to nekad ne prepoznajete koliko je to bitno za nas, koliko je bitan dolazak predsjednika Vlade Republike Hrvatske u svom trećem mandatu, prvu radnu posjetu kao Bosni i Hercegovini, koliko nas ispuni, mene osobno jako, kad vidim tebe, Burjan, s jedne strane predsjedateljicu vijeća ministara, s druge strane predsjednika Vlade, dvije susjedne, prijateljske nama zemlje, obe nam domovine, bar nama iz Bosne i Hercegovine, to nas hrabri da izdržimo. Naša malobrojnost često je poseban izazov, mi savršeno s Bosne i Hercegovine, u Washingtonu, Daytona, pa evo završimo s Parizom, još uvijek je takva kako jeste, u tome treba na neki način izboriti svoje mjesto, konstitutivnog, jednakopravnog, ustavnog, jednakopravnog naroda. Nimalo lako, ali kad imamo vas, ja sam siguran, ne samo dovoljan motiv i ohrabrenje, nego jedno novo iskustvo koje ste vi prolazili na tom putu, da mi kroz Bosnu i Hercegovinu, jer euroatlantski put i sve druge integracije osiguramo u punini jednakopravnost naših naroda, sve ono što će trebati mijenjati u parlamentarnoj skupštini i vijeću ministara, morat ćemo uskladiti s tim standardima, a i vjerujemo da ugraditi sve ono što je nužno da mi bismo se osigurali. Ono što mi je drago da smo danas ovdje, naš Milan Vikar nas je pozdravio ime Preuzvišenog Oca biskupa, a jednako tako, dragi Nikola, uzvrati biskupu, mi smo često zajedno, a i ovaj dom, odnosno ovaj prostor ovdje je jasna slika kako promišljamo i našu budućnost. Ovo postoje naši provincijalni, ovo postoje sve svećenike nazvaću ovdje i sve prijatelje od Posavine, središnje Bosne, koje je naša prostora. Znači, ono što vi predstavljate ovdje kroz sve institucije koje će potpisati ovih 200 ugovora je prava uvezanost, umreženost, plete hrvatstva koji jamči naš nacionalni identitet u svakom dijelu Bosne i Hercegovine. Ranjivost izazova proteklih 30 godina, pa i onih ratnih, dobar dio naših prostora je pustošila, međutim upravo politikom koji smo zadnjih 8 godina zajedno s vama, ja ću dodati za one koji to ne slušaju često, zadnjih, ja bih rekao, 12 godina zajedno s tobom, napravili bi smo. I danas se to vidi, danas se to prepoznaje, pa i oni što šute oko toga, mogu nas samo biti zajedno. Kada se otvarao most Svilaj, zajedno sa predsjedateljicom, odnosno predsjedavajućom Europske komisije, Ursulom von der Leyen, i kad se sinoć bio zajedno s nama na otvaranju mosta Hercegovina, jednako smo mi povezali Europu preko Republike Hrvatske, prelaskom Save, ko si možemo reći. Mnogi su zbog toga u Kini, vjerojatno razočarani što nemaju svog Andreja Plenkovića. Ja bih rekao da je to problem. A tebi hvala što to prepoznaješ kao povijesne trenutke za naš narod. Hvala i zato što mi možemo danas kazati da imamo svog predstavnika u Europskom parlamentu, kao i svoje predstavnike u Hrvatskom saboru. Gdje možemo štititi interese Hrvata. Ja ću se zahvaljivati, naravno, svima vama još kroz par narednih riječi, ali uistinu da nije onog što ste zacrtali kao vašu politiku prema hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini, naš demografski trend bi bio i dalje opadanje kao takav, jer ovaj bazen, kako god bio bogat, praznio se zadnjih 50 godina. On je zaustavljen upravo kroz projekte koji simbolično danas predstavljamo ovdje. Ali ovo je već drugi ili treći put u zadnjih 12 mjeseci i siguran sam da otprilike 8 ili 9 resora Vlade Republike Hrvatske su izravno uključeni, ne samo Nina Oleg Gortak nazvačne ovdje, nego i svi oni drugi od poljoprivrede, turizma i da nabrajam dalje obrazovanje i tako dalje, u sve ono što treba zaštiti Hrvatsku narodu. A istovremeno čuvamo Bosnu i Hercegovinu, našu domovinu Bosnu i Hercegovinu, na to smo ponosni jer smo svjesni da ćemo na taj način zaštiti svoj narod i u Posavini, u središnjoj Bosni smo jako izloženi kao i ovdje u Hercegovini. Projekti koje gradimo, dragi Oleg, prometni, ima jednu svoju posebnu poruku i mislim da je to Andri malo prije vrlo jasno označio. Mi ćemo predvoditi te procese kao što želimo predvoditi sve procese u Bosni i Hercegovini. Time postaje najveći narod naše domovine Bosne i Hercegovine. Ja sam uvjeren da to možemo samo naći da kroz institucije koje pomažete izravno štitite interes Republike Hrvatske, pomažući evo napravljeno projektima samo Mostaru, sve te institucije koje na stolu u Mostaru, zbog toga imamo takve obježje, ali i sve druge institucije hrvatskog naroda koje čine jače od naših identiteta.
identitet. Nastavite tako zajedno, jer ja mislim da u našoj zajedništvu nema alternative. Nekad se mi pokolebamo, pa onda znamo malo drugačije promišljati. Mislim da predstavnici Hrvatskog narodnog sabora, nazočno ovdje i kroz predsjednike vlada, načelnike, gradonačelnike, sve institucije hrvatskog naroda, kroz čitavu Bosnu i Hercegovinu, mogu osvjedočiti da je to zajedništvo uz vaše snažno ohrabrenje potporu jamac da ćemo mi i dalje biti ovdje jednakopravno konstitutivan narod, a da će mnogi koji su napustili Bosnu i Hercegovinu iz različitih pobuda vraćati se i taj trend se osjeti. 9. rujna vidi Matu, on će otvoriti školu u Ževču, tamo će biti Zvonko, mi ćemo biti u nekim drugim projektima. Tisuće djece naše dobilo je uvjete, standard koji mogu pratiti kao bilo gdje u Republici Hrvatskoj, opet zahvaljujući vladi Republike Hrvatske. Jednostavno, da nema onog vašeg ohrabrenja i onih zadnjih riječi koje ja sam im prepoznao kao blagoslov na sve ono što zajedno radimo ovdje, to Nikola, i da nema ovog duhovnog ohrabrenja svih vas svećenika ovdje, teško da bi mi ovo opet sve iznijeli u svojim leđima. Tako da ja pozivam sve nas da s mudrošću kojom smo zadnjih 10 godina zajedno surađivali s vama kao vlada Republike Hrvatske, nastavimo tako zbijenih redovno u zajedništvu svih institucija hrvatskog naroda, naše katoličke crkve, u stalu kulturu sjećanja na vas, branitelji koji ste ovdje, branitelji svude udruge nazočne, koji ste nam ostvarili mogućnost da gradimo ovaj prostor mnogo bolji. Ja mislim da se on prepoznaje tamo gdje djelujemo puno bolji od svih drugih prostora u Bosni i Hercegovini, nama na ponos. Toga svega ne bi bilo, dragi Andrej, da nije vlada Republike Hrvatske koja to na budan način prepoznaje, a istovremeno ohrabruje sve institucije Bosne i Hercegovine da gradimo put ka evropskim integracijama, jer ja sam uvjeren da je to jedina vanjska politika koju mi možemo zastupiti. Hvala vam svima koji ste danas u ovom broju došli ovdje, da iskažem vam poštovanje prema predsjedniku vlade, gospodinu Plenkoviću, svim njegovim suradnicima, u želji da nastavimo intenzitetom kako smo do sada radili u svim projektima koje vlada Republike Hrvatske planira za ovu i naravno dobro. Svako vam dobro i živite. Nakon ceremonije na preskonferenciji medijima su se obratili premijer Plenković, predsjednik Hrvatskog narodnog sabora Dragan Čović i državni tajnik za Hrvate izvan Republike Hrvatske Zvonko Milas. Dobar dan svima, evo prije svega zahvala našim domaćinima, predsjedniku Doma naroda, gospodinu Čoviću, predsjedateljici Vijeća ministara, gospođi Krišto, našem gradonačelniku Mostara, gospodinu Kordiću, zahvala državnom tajniku, gospodinu Milasu i svim drugima sa strane Hrvatskog izaslanstva na pripremnom radu za ovaj važan događaj, događaj gdje je uručeno skoro 200 ugovora u različitim sektorima, brojnim udrugama, općinama, gradovima, županijama, korisnicima sredstava, OPG-ovima, kako bi Republika Hrvatska kroz svoju politiku podrške Hrvatima koji žive izvan Hrvatske, bilo da je riječ o Hrvatima u Bosni i Hercegovini koji su konstitutivan narod, hrvatskim nacionalnim manjinama u drugim državama ili pak hrvatskom iseljeništvu, davala podršku kao dio svoje i ustavne obveze, ali i svoje prioritetne usmjerenosti na jačanje položaja hrvatskog naroda. Mislim da su ovi projekti, a nisu oni isključivo usmjereni kroz Središnji državni ured za Hrvate izvan Hrvatske, već kroz brojne druge resore, posebno vidljivi na tri primjera koja smo uz ovo dodjeljivanje ugovora vidjeli danas, a to je izgradnja Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru, potpora sveučilištu u Mostaru i potpora sveučilišnoj bolnici Mostar. Ta tri segmenta, kultura, obrazovanje i zdravlje, predstavljaju tu ključnu okosnicu kako Hrvatska država podupire Hrvate u Bosni i Hercegovini, ali na dobrobit svima koji žive u Bosni i Hercegovini, a to se vidjelo i odabirom Sarajeva kao naše prve destinacije u trećem mandatu za radni i bilateralni posjet, gdje smo jučer evocirali sve teme koje su na dnevnom redu između dvije države, snažnu podršku Hrvatske, Bosne i Hercegovine na evropskom putu, na reformskom putu, na unapređenju ekonomske razmjene koja će u ovoj godini, siguran sam, doseći brojeve koji će ići preko 3,678 milijardi eura, što govori o važnosti Hrvatske Bosni i Hercegovini i Bosne i Hercegovine Hrvatskoj i ta agilnost
i doprinos naših gospodarstvenika je posebno važan. Meni je drago da smo u prvih 8 godina mandata moje dvije vlade do sada ukupno usmjerili 340 milijuna eura kroz različite resore na brojne projekte. To ćemo nastaviti i sukladno našim financijskim mogućnostima u budućnosti i dodatno povećavati. Zahvaljujem svima danas na gostoprimstvu i lijepo je biti ovdje u galeriji, također u biskupiji. Žao nam je što nema našeg prijatelja biskupa Petra Palića, ali evo, lijepo bilo vidjeti generalnog vikara don Nikolu Menala. Hvala vam lijepo. Predsjedniče, zahvaljujem. Pozivam državnog tajnika Zvonka Milasa. Hvala lijepo. A evo, ja ću iskoristiti priliku izraziti zadovoljstvo ovim okupljanjem u Mostaru, u ovoj posebnoj svečanoj prigodi, dakle, potpisivanje i uručenja, kako je premijer rekao, 199 ugovora, za koje sam siguran da će svojom realizacijom doprinijeti unapređenju kvalitete života svih ljudi u cijeloj Bosni i Hercegovini, svugdje, dakle, gdje će se provoditi u svim područjima života, u svim sastavnicima važnima za svakodnevni život svih ljudi. Dakle, od Posavine, središnje Bosne do Hercegovine vide se tragovi naše suradnje, potpore Vlade Republike Hrvatske. U tom smjeru ići ćemo i dalje, jer doista vidimo da ovi projekti i sve ono što svojim rezultatima provođenjem daju, imaju smisla i da ljudi ne samo da ostaju živjeti tamo gdje su rođeni, nego se i vraćaju. A naša posebna posvećenost je svim generacijama društva, onim najstarijima, ali prvenstveno onim najmlađima i djeci sa posebnim potrebama i djeci u školama i studentima, i u tom smjeru nastavit ćemo i dalje. Hvala lijepo. Pa možda samo dvije riječi, jer sve ono što je trebalo kazati o našem Europskom putu rekao je predsjednik Plenković. I zbog toga mu jedno veliko hvala, jer je zadnjih 12 godina, a posebno 8 godina kao predsjednik vlade, prije toga kao europarlamentarac, čini ogroman napor da mi uopće budemo vidljivi kao društvo kad su pitanje europske integracije. I jamačno da nije bilo njega, mi ne bi predali zahtjev za članstvo, niti bi danas bili u ovoj poziciji u kojoj smo. I uvjeren sam, evo, to vrijeme korespondira taj prvi studeni sa otprilike izvješćima koja će dotad doći o Bosni i Hercegovini, znači opet uz ovu snagu, potporu koju dobivamo, jer Bosna i Hercegovina je izlađena negdje iz prašine, iz nekih niša i stavljena na stol upravo insistiranjem i zalaganjem Vlade Republike Hrvatske gospodina Plenkovića, tako da je na nama koji činimo institucije vlasti Bosne i Hercegovine, bez obzira što je izborna kampanja, da neke stvari pokušamo brzati i sad da bude malo skroman, hrvatska strana tu daje apsolutni doprinos i pokušavamo nekako uravnotežiti ono što je možda nekad nepomirljivo na političkoj sceni Bosne i Hercegovine, da se taj iskorak napravi. Ja sam uvjeren da šansa da na jesen ove godine dobijemo i otvorimo potpuno taj proces se ne smije propustiti. Mi nemamo druge, apsolutno, alternative, niti bilo kakve ambicije do euroatlantskih integracija kad je u pitanju Bosne i Hercegovine. Komentirao je premijer Plenković situaciju oko izbornog zakona u Bosni i Hercegovini te njegov utjecaj na odnose s Europskom unijom. No, što se tiče izbornog zakona, on je jedan od kriterija na europskom putu Bosne i Hercegovine. Uz ovih nekoliko zakona o kojem smo govorili jučer, o Zakonu o sudovima, Zakonu o visokom sudskom i tužiteljskom vijeću, Zakonu o zaštiti osobnih podataka i graničnoj kontroli, tu je naravno izborni zakon koji je preduvjet svega. Zašto? Zato što je to temelj funkcioniranja svake države, svake demokracije i smatramo da taj izborni zakon treba biti prije svega plod političkog dogovora između stranaka u Bosni i Hercegovini, donesen od strane institucija Bosne i Hercegovine na način da sva tri konstitutivna naroda budu ravnopravni u Bosni i Hercegovini i u praksi. Na tom tragu je i naš politički stav koji nije nepoznat, on je de facto repeticija onoga što smo učinili u siječnju ove godine kad sam zajedno sa tadašnjim nizozemskim premijerom Rutteom, a sadašnjim, odnosno budućim glavnim tajnikom NATO-a kroz nekoliko tjedana i predsjednicom komisije von der Leyen nastojao poslati kao političku poruku za hrvatsku državu, za hrvatsku vladu. Nažalost, taj nedostatak respekta prema Hrvatima kao konstitutivnom narodu na način da im na teritoriju Federacije Bosne i Hercegovine drugi većinski narod izabere njihovog predstavnika u predsjedništvu, smatramo da je nepravedan prije svega. S druge strane, da je politički pogrešan, jer šalje jednu poruku koja automatski ostavlja određene rezerve u međusobnim odnosima i smatramo da se to može ispraviti
kad već ne može brojevima, onda pravednim izbornim zakonom, jer je to ono što je bilo dogovoreno u Daytonu. Dakle, ta praksa je se oživotvorila tek 2006. Do 2006. to nikome ovdje nije padalo na pamet, ljudi su se držali onoga što je bilo dogovoreno. Ja sam puno puta razgovarao sa hrvatskim pregovaračima koji su bili osobno u Daytonu i niko od njih nije u tom trenutku ni slutio da bi se na ovaj način mogao izvrgnuti politički dogovor koji je osigurao mir u Bosni i Hercegovini, a preteča tog mira bio je Washingtonski sporazum godinu dana ranije, 1994. I mislim da je uloga Hrvatske u to doba i političkog vodstva bila itekako konstruktivna i usmjerena na jačanje odnosa Hrvatske i Bosne i Hercegovine, sve na temelju prijateljstva, partnerstva i međusobnog poštovanja. Poštovanje je najvažnije i u odnosima među ljudima, pa onda i u odnosima među državama, osobito u narodima nakon svih ratnih strahota i agresije velikosrpskog Miloševićevog režima, gdje su i Slovenija i Hrvatska i Bosna i Hercegovina i kasnije Kosovo bile žrtve. Podsjećamo, premijer Plenković boravio je u posjetu Sarajevu i Mostaru, a u sklopu ovog posjeta sudjelovao je na otvorenju nešto više od 11 km autoceste na dionici Počitelj-Zvirovići.